Dragi moji pratitelji, evo danas ulazimo u još jednu špilju. Mala jedna avanturica, pošto je sve nabujalo od ovih rijeka, od kiše koja je padala ovih dana. Špilja se zove Kotluša i u blizini one špilje Rudelić koju ste imali priliku gledati na kanalu. Pored vode idite, jer gore vam je nezgodno, gore su stene, one velike kamenje. Pa idite ovdje i inače s lijeve strane vidit ćete onaj otvor veliki. Dobro. Veliki otvor. Pa da. Hvala vam lijepa, Bog vam da zdravlja. Svako dobro. Živi, sretni bili. Živjeli. Svako dobro živjeli. Evo naš tigar je našao špilju, ali kao što smo prepostavili potopljena je, dakle sva ova voda izvire iz nje. Tako da nam je rezervna opcija gospodska špilja. Ali evo da sam vama podijeli još jedan prizor. Pogledajte ove male rupe, mali izvori odakle sve izbija ta voda. Ima i na desetke ovdje. Sad ćemo se malo napiti izvorske vode da vidite divote, ljudi moji. Iz utrobe zemlje, hladna ko... Ovdje u ovom pravcu, dakle ovo je voda koja izlazi iz špilje, nevjerojatno. A mi smo mislili ući u nju. Evo, ulazi u špilju. Klasan optimist. Našli smo je, našli. Inače špilja je istražena nekih skoro 2 km. Tu su znanstvenici pronašli razne ulomke keramičke, pronašli su ljudske kosti i zaključili da je unutra bilo zapravo groblje iz prapovijesnog doba, iz brončanog doba, 1100 godina prije Krista, možda i više. Tu smo mi bili ući unutra. Evo ekipa, nije nam vrag dao mira, ušli smo u špilju Kotlušu, bez obzira što je nabujala voda, ali za ovaj prizor se isplatilo. Pogledajte kako šiba ta voda, kako izlazi iz dubina Dinare. A sada ću vam pokazati kako bi to izgledalo zastrašujuće da ostanemo bez struje. I gledaci! Evo ovako bi nekako to otprilike izgledalo. Nakon neuspjelog ulaska u špilju Kotlušu, odlučujemo svoju malu avanturicu nastaviti u susjednoj gospodskoj špilji, u kojoj ne bi trebali imati problema s nadbujalom vodom. Malo skapa, voda nije prepreka. Tako smo mokri pa nas nije briga. Dok smo vode.
Evo naša rezervna varijanta, gospodska špilja. Ona je, Bogu hvala, stvarno gospodska jer ima više prostora, ima velikih dvorana. Sada se nalazimo u gospodskoj špilji, ne znam točno podatke o njoj, ali možete sami pronaći podatke. Mi smo sad ušli u nju čisto da nadopunimo malo ovu priču, pošto nismo mogli u špilju Kotlušu ući. Dakle, zove se gospodska zato što je poprilično prostrana, zato što su ljudi prije, još ona davna vremena čak dolazili, radili nekakve izlete, ulazili u nju zato što je poprilično jednostavna, bar ovih nekoliko dvorana prvih koje su dostupne svima, ali ima ona svoje zahtjevne dijelove, ima dijelove i ispunjene vodom, pogotovo nakon sadašnjih kiša, ima dosta puzanja, ima jedan dio koji ide i na konope. Mi ćemo odraditi ovaj gospodski dio, što se kaže, nismo pripremljeni za spuštanje u ovom trenutku, niti smo planirali ući u špilju. Ovo, ljudi, nemojte nikad raditi kad ste u špilji, nigdje ni urezavati stabla, kamoli nove stalaktite, stalagmite i uništavati nešto što je priroda gradila stoljećima, tisućljećima, tako da molim vas, evo, nek se ljudi srame koji su ovo radili. U gospodskoj špilji ima dosta i šišmiša, oni su sada u fazi hibernacije, spavanja zimskog sna, pa bi bilo dobro da ih ne uznemiravamo, a nemojte to činiti ni vi ako uđete u špilju. Evo ovdje iznad mene, palit ću sad svjetla, vidite jednoga, a vamo vidimo još jednoga. I svaki naš izlet u prirodu završi zvukom slasnog mesa na roštilju. Idiličan kraj jedne priče. Barem dok ne dođem kući i u montaži shvatim da mi je kolega na teren došao direkt s Tuluma. Vidi ovo. Vidimo kacige kako stoji. A sad ubere kako da Asa selfie radi, gledaj ovo. Vidi, selfie kako tuče b***e usra. Ne selfie, nego storije. Tu je muku.